Jednostavno, zdravo i hranjivo. Ovo je kaša koju najmlađe upotrebuju u dalekoj nam Africi konzumiraju u školskim kuhinjama koje podržavaju Marijini obroci. Obećanje hranjivog obroka dovodi gladnu djecu u učionice gdje mogu steći obrazovanje i bolje mogućnosti za budućnost. Kaša je znači kombinacija kukuruza i soje, obogaćena je vitaminima, mineralima, tu ide i malo šećera naravno. Ono što je još zanimljivo vezano za kašu je da se zove Likuni Pala, to su osmislile časne sestre. Likuni je mjesto gdje su one djelovale, a Pala je na svahili jeziku, znači kaša. A kašu su nakon nedjeljnih misni slavlja u Osječkoj crkvi Svetih Čirila i Metoda mogli kušati župljani, kao i pomoći donacijama te se pobliže upoznati sa svime što rade Marijini obroci. Odlična. Kukuruz se osjeti, ali lijepo je, ukusno je. Da čujemo kakva je kaša. Krasno. Jako sam zadovoljna. Jeste čuli prije za Marijine obroke? Pa nisam prije čula. Sada kad znate što rade, ćete pomoći? Pa, koliko mogu. To čini mi se nekako najčedniji način da se pomogne toj djeci. 22 eura su sasvim dovoljna za jedno dijete da se prehranjuje tijekom cijele jedne školske godine. To je, mislim, za nas jedan mali iznos, mislim da svi možemo toliko izdvojiti ili može to biti jedan čeparac ili jedna nekoliko kava ili nešto, a to jednom djetetu zbilja puno znači. Ova svjetski poznata humanitarna organizacija u Hrvatskoj je počela djelovati 2009. godine. Zahvaljujući velikodušnosti hrvatskih građana, otvorene su 32 školske kuhinje. Više od 2,4 miliona djece zapravo Marijini obroci hrane, a naša škola, Gospa Osječka, Lady of Osijek, 433 djece hrani. To je baš onako jedan veliki broj, jako smo ponosni na to i hvala našim sugrađanima što pomažu sa svojim donacijama. Volonteri Marijinih obroka svake subote od 9 do 12 sati imaju štand ispred Kapucinske crkve. Pozivaju sve koji mogu i žele da im pomognu, ne samo novčanom donacijom, već i volontiranjem, kako bi svi zajedno djeci osigurali obroke koji mijenjaju život.